Prvu osnovnu školu u mjestu Žutica u općini Srebrenica pohađa 10 učenika. Za njih 9 iz 3 sela koja pripadaju općini Milići osiguran je plaćeni prijevoz od kuće do škole. Ali ne i za prvačića Ajnura Hasanovića iz sela Podgaj u općini Srebrenica. Svaki dan ga dovozi i odvozi njegov otac, multikultivatorom. Pa ja sam primoran na ovakav način, nema automobila, motokultivator nije moj. Hvala komši koji mi obezbijedi ovako da mogu bar, koji mi je ponajmio da mogu to obavljati. Ali zašto je to tako? Njegovo dijete ispunjava kriterije na osnovu kojih je općina Srebrenica drugoj djeci, koja žive nasuprot selu Podgaj, osigurala plaćeni prijevoz, udaljenost od kuće do škole. Otac dječaka obratio se za pomoć općinskom načelniku. Tražio je od njega da u budžetu iznađe sredstva da plati prijevoz od kuće do škole i njegovom djetetu, ali molba nije uslišena. A zašto nisu? U općini Srebrenica kažu, novac je najmanji problem. Onaj veći je što ne mogu naći prijevoznika. Razlog zašto ne možemo nikoga angažovati da vozi dijete tehničke prirode. Nikoga nema u selu ko bi vozio, ko bi mogao se angažovati pored njega koji je, kako shvatam, jedini sad u selu koji ima djecu školskog uzrasta. To je jedini razlog. Ali imaju drugo rješenje. Mi smo spremni da roditelju platimo troškove koje on ima da vozi svoje dijete. Kolika je to novčana pomoć u tom slučaju? Pa evo, možemo razgovarati. Evo, imali smo situaciju prošle godine da je bilo jedno dijete, da je drugi čovjek vozio svoje dijete, da je to bilo nekih 100-150 maraka, ali evo, ako je to i više, mogli bi naći zajednički jezik i da on preuzme tu odgovornost. I treba brzo reagovati, prije zime. Zimi ovaj put neprohodan, jer slabo se to i održava i čisti. Dijete će morati da ide pješke ili će morati da napusti školovanje. Napuštanje školovanja za općinske vlasti nije opcija. Kažu, ako su ove godine mogli izdvojiti 200.000 maraka za osiguranje prijevoza učenika na teritoriji općine Srebrenica, pronaći će još nešto sitno kako bi i Ajnur bio ravnopravan sa drugom djecom. Mensud Zorlak, Newsmax Adria, Srebrenica.